Pozdrav dragi moji, danas ću vam pokazati jedan recept za savršene ćevape u kajmaku. Evo ja ću svoje danas peći vani. Vi možete naravno ove ćevape da pečete i unutra, u kući, u tavi, bilo gdje. Bitno je samo da ih dobro pripremite. Evo ja sam ovdje pripremila kajmak, vrhnje za kuhanje, sir gaudu i sir suhi. Treba će nam jedna kašika masla. Sve ćemo to zajedno sastaviti i tu ćemo staviti u dagarice. U tome će nam da se kuhaju ili da nam nekako upihtijaju se ovi naši ćevapi sa roštilja. Evo ovako, znači u jednu posudu sastavite kajmak, vrhnje za kuhanje, gaudu i stavite sir suhi. Sve ću ovo sad lijepo da izmiješam i da ostavim, znači ovo ću prvo da pripremim prije pečenja ćevapa. Znate sami da ćevape moramo stalno da prekrećemo, pa ovo pripremite sve prije da biste posle mogli lakše da uradite. Evo, naložili smo vatru vani, danas je lijep sunčan dan, jako je lijepo, malo puše hladan vjetar, ali eto. Stavite prvo dagarice da se zagriju. Njih stavite onako kad tek vatru naložite da se počnu zagrijavati. Nemojte ih stavljati na vrelo jer bi mogle da puknu. Znači evo, tek kad smo naložili vatru stavili smo ih da se zagrijavaju. Vrijeme je pravo, proljetno. Hladan je vjetar, ali izdržat ćemo. I evo, naravno semići ćevapi uvijek prolaze i uvijek su najbolji. Ispećemo prvo ćevape, dagarice smo stavili da nam se zagrijavaju, kad se zagriju stavit ćemo kajmak i sir unutra. Ako imate dilemu gdje da kupite najbolje ćevape u gradu, naravno obratite se mesnicu Semić. Kod njih su ćevapi uvijek savršeni. I evo ja sam svoje ćevape stavila, stavit ću malo ulja, tek toliko da mi se ne zalijepi, malo vatricu još raspuhati da se ćevapi ljepše peku. Pogledajte samo kako su lijepi. Ovo proljeće i ovo ljeto nas odmah izmami vani da pripremimo dobar roštilj. Evo vidite, tu je suhi sir, ovo će biti savršeno. Kad su se dagarice malkice zagrijale, sad ćemo nasuti ovaj kajmak i sir unutra i ostaviti tako da se sad zagrijava lijepo dok nam ćevapi budu gotovi. Kada pečete ćevape, jako je bitno da ih stalno prekrećete i da vam vatra ne bude prejaka. Znači evo ovako polako ih stalno prekrećite da bi oni bili baš lijepi. I nakon mnogo dana kiše i životinje uživaju u današnjem sunčanom danu.
Kada su ćevapi gotovi i baš su se onako lijepo ispekli, sada ih prebacite u ove dagarice ili posudice sa kajmakom i tako ćemo ih sada ostaviti da nam malo onako kvrčkaju nekih 5 minuta, ne ni toliko, eto samo onako da nam lijepo ove dagarice se sjedine i ovaj kajmak sa našim ćevapima. Ja ću dodati još, ovdje sam malo pomiješala gaude i malo suhog sira. Mi volimo baš sir i baš onako da ga ima bogato. Pa ću ga još dodati da se istopi. Evo pogledajte, već lijepo se sve stopilo, sjedinilo i moje dagarice su gotove. Nadam se da vam je ovaj video bio lijep, da ste uživali u gledanju. Hvala vam što ste tu, što me pratite, što me svakodnevno podržavate. Pišite mi da li vam se sviđaju ovakvi videi i ovakva mala promjenica u mojim videima gdje možete malo vidjeti i mene. Nadam se da vam se dopadaju. Hvala vam što ste tu, što me pratite, što me svakodnevno podržavate. Ako možete, ako odlučite da isprobate ovaj video, pišite mi u komentaru kako vam se dopao.